Godine 1945. nakon sloma fašizma, mnogi ratni zločinci uspjeli su umaći iz naše zemlje. Našli su utočište u američkim i engleskim okupacionim zonama u Austriji i Njemačkoj, te u Italiji i Španjolskoj. Zapadni saveznici izručili su našoj zemlji samo manji broj tih zločinaca. Zaoštravanjem hladnog rata, izručenja su bila sve rjeđa, da bi ubrzo sasvim prestala. Osjetivši blagonaklonost savezničkih vojnih vlasti, neki su se od njih vrlo brzo aktivirali. Grupe i pojedinci koji nisu pobjegli iz zemlje skrivali su se u šumama, u tajnim skloništima. U početku među njima bilo je i onih koji nisu počinili teže zločine, već su se odmetnuli iz straha pred novim poretkom. Mnogi od njih vratili su se na poziv svojim kućama. One koji su ostali u šumama, vanjski i unutrašnji neprijatelj pripremao je i podsticao na terorističke akcije, pljačku i uznemiravanje s namjerom da se sruši nova Jugoslavija. U tim prvim godinama mira, jedinice Korpusa narodne odbrane, graničara i narodne milicije vodili su pod rukovodstvom pripadnika OZNE za mnoge nevidljivi, ali teški rat. Na teritoriju Narodne Republike Hrvatske veće i manje grupe odmetnika pod nazivom križari, danju na osamljenim mjestima, a noću u nezaštićenim naseljima, ubijale su mirne građane i pljačkale privatnu i društvenu imovinu. U čestim sukobima s organima sigurnosti oni su pružali očajnički otpor. U tim okršajima života je izgubilo više pripadnika OZNE, KNOJ-a, graničara, narodne milicije i građana koji su im pomagali. Svega mi je dosta. Šta si mislio? Ovude u fijakeru? Pa prema onome što si mi pričao, skoro da sam tako i mislio. Lijepo nas dočekala majka domovina. Raširenih ruku. Pocrkat ćemo od gladi. Luka, koliko još imamo krumpira? 7, gospodine Bojniče. A da mi naložimo vatru i da ih ispečemo? Ne govora. Idemo. Kuda da idemo? Što još uopće tražimo ovdje? A gdje je taj tvoj slavonski križarski drug? Prošle godine sam ga ovdje ostavio. Bojniče, to je bilo prošle godine. Prije povratka u Austriju, sve sam i borbena duha ostavio Kunevci. Pogotovo ove na Papuku. Gdje su? Već mjesec i po dana lutamo.
Crvendači nisu mogli tek tako uništiti. Idem. Pretraži ga. Okreni se. Ko si? Seljak. Tu sam iz sela. Seljak sa Samokresu. Ti si Crvendač, mater ti jeben. Ti si doušni kozne, jeli? Čekajte, ljudi, pa ubiti me uvijek stignete. Ja jesam seljak, a možda i nisam. Ko si? Bilo bi glupo da me ubijete ovako, na pamet. Možda čak i svog. Ne laj. Ti si Crvendač. Možda i nisam. Posljednji put pitam, ko si? Vidite da lutam po šumi kao i vi. Vjerojatno sam vaš. Osjećam da se nisam prevario. Ja sam Teklić. Moji me čekaju. Hoćeš reći da si križar? Da. Otkad? Do početka, od svibnja 45. Ko ti je starješina? Ima ih više. Prvi starješina. Pa, logornik Kozarić, on je vođa grupe. Logornik Kozarić? A viši? Natporučnik Crnković, tabornik Višić. Spomenuo si logornika Kozarića. Opiši mi ga. Pa, oman je krupnoglav. Ima oko 40 godina. Vodi nas svojima. Ne smijem. Kod nas je sad velika stega, inače bi nas vrag odnio. Zapovjeda ti bojnik Vrban. Je li ti jasno? Jasno mi je. Gospodine bojniče. Kako ne? Ipak ne mogu. Ne smijem na svoju ruku. Ovdje su sad druga vremena. Zakone grupe nitko ne smije kršiti. O tome zavise životi i cijela naša stvar. Pa ako ste taj koji kažete da jeste, onda to morate razumjeti. Što onda možeš? Pa, mogu obavijestiti logornika Kozarića, pa
Ako on odluči, doći ćemo po vas. Kada? Sutra ujutro. Dok ja stignem do grupe pa natrag, nemoguće je prije. Što ti kažeš, Lune? Pa neka naš čovjek najprije ponudi cigaretama, pa da zapalimo i onda promislimo. Da. Na zapovjed. Samokres. Ovdje bismo se mogli ulogoviti. Odmor. Posadite stražu. Zapovjed. Možemo li pripaliti, gospodine Logovniče? Možete, možete. Na zapovjed. Ne, hvala. Idemo. Ajde. Koji je taj tvoj Kozarić? Čini mi se da je onaj u sredini. Tebi se uvijek čini. A dogovorili smo se da ćemo se tu sresti. Kozariću! Ti si! Gospodine Bojniče! Prosto nisam vjerovao kad mi je Teklić rekao koga je sreo. Plašio sam se da nije kakva podvala. Ovo je bojnik Ljubo Miloš Lune. Rojnik Luka Grgić. Gospodo, ovo je moj zamjenik. Već vas blizu dva mjeseca tražimo. Čudno da ni na koga od naših prije niste naišli. Zavukli ste se u mišje rupe. Gospodine Bojniče, nije nam lako. Stanje se u posljednje vrijeme izmijenilo, steglo nas sa svih strana. Pouzdanih ljudi u selima sve je manje. Zato moramo biti oprezni. Bojite se. Zato se opravdava. Gospode, da mi prijeđemo u privremeni logor gdje nas čeka dio mojeg ljudstva. Tamo ćemo nešto pojesti, u miru porazgovarati. U redu, Kozoriću. Stavili smo gore neka dokumenta i prtljagu. Neka neko pođe sa Grgićem po te slavi. Aha. Pođi ti s rojnikom, pa za nama u logor. Na zapovjed. Vjerujte, stanje je stvarno teško. Oznak novi vojska stalno su nam za petama. I raštrkali nas na sve strane. Pod svaku cijenu treba izdržati. Vani svi vjeruju u vas.
Imamo podršku i Angloamerikanaca. Njihova pomoć neće izostati. Osim toga, trebamo što prije stupiti u kontakt s tabornikom Vičićem. Preko njegovog krugovala javit ćemo se našem vodstvu u Austriji. Sve grupe su od sada pod našom komandom. Gospodo, velike ste nam novosti donijeli. Jedino mi to s Angloamerikancima nekako ne ide u glavu. Bili smo protivnici, a sad pod ruku. I s crnim đavolom da srušimo ovo ovdje. Ne znam da ste baš u pravu, gospodine Bojniče. Joze, daj vode. Martine, uzmi jednog čovjeka i pođi u susjed Rojniku. Kozariću! Majku ti jebem izdajničku! Živino! Vrbane, ti i tvoji u velikoj ste zabludi. Nitko više neće s vama. Ubijte nas. Što čekate? Srndači su uhvaćeni. Jedan je pokušao pobjeći i ubijen je. Druga dva su vrlo krupno. Kad krećete? U redu. Temeljna načela. Upute. Prilično su toga donijeli. A ovo je šifra za radio vezu sa njihovom radiostanicom u Austriji. Mogla bi nam biti korisna. A taj Kozarić, to je čista slučajnost. Naš suradnik je lutao papukom, trebao se sastati s nekim križarima koji su se razbižali nakon razbijanja Slavonskog križarskog zdruga. Tako je nabasao na ovu trojicu. Bio u gadnoj situaciji. Da nije spomenuo Kozarića, tog bivšeg logornika,
Čak bi možda i život izgubio. Pa otkud vam on? Nakon rata dugo se skrivao, plašio se odgovornosti. Iako je kao logornik spašavao ljude koliko je mogao. Nedavno se prijavio na našem punomoćstvu u Slavonskoj Požegi. Saznali smo da je postao logornik samo da bi oca iščupao iz Jasenovca. Ali kad su mu starog ipak ubili, bacio je logorničku uniformu i došao u Zagreb. E tu je dobro upoznao Vrbana, a znao ga je i prije još kao logornik, dok je ovaj sa svojom bojnom haračio po Slavoniji. Mi smo ga pustili na slobodu i zbog tog njegovog poznanstva sa Vrbanom ja sam smatrao da ga treba uključiti u akciju kako bismo trojku uhvatili živu. O hvatanju Miloša i Vrbana nigdje ništa ne smije procuriti. Ništa. Hrvatske oružane snage u domovini, iako sada još razasute i znatno smanjene, ostale su borbene i jednako vjerne svojoj narodnoj svijesti kao i svojoj vojničkoj prisezi. One nastavljaju borbu makar za sada i ograničeno uz potporu cijelog hrvatskog naroda, a posebno uz potporu hrvatskog seljaštva. Glavna zadaća hrvatskih oružanih snaga jest politička i vojnička priprema općeg narodnog ustanka i njegova provedba. Posredna je pak njihova zadaća uznemiravanje, rastakanje, rušenje sadašnjeg okupatorova stroja, unašanje nereda, zabune i straha u njegove redove. Političke komesare, špijune, političke i vojničke komunističke aktiviste, napose one više funkcionere, treba likvidirati. Nosilac hrvatskog državnog suvereniteta, vrhovništva, njegovog kontinuiteta, neprekidnosti i vrhovni zapovjednik hrvatskih oružanih snaga, poglavnik dr. Ante Pavelić živi i sprema se. Živi i sprema se. Ljubo Miloš, rođen 25.2.1919. u Bosanskom Šamcu. U Subotici završio 7 razreda gimnazije. Do 6. mjeseca 1941. živi u Subotici kao poreski činovnik, zatim u Zagrebu gdje pristupa ustaškom pokretu. Postaje činovnik ureda 3 ustaške nadzorne službe, a kasnije desna ruka Vjekoslava Maksa Luburića, zapovjednika svih logora. Organizira radnu službu u koncentracionom logoru Jasenovac. U 4. mjesecu 1942. preuzima dužnost zapovjednika logora. S neznatnim prekidima, sve do 4. mjeseca 1945. zapovjednik logora Jasenovac i Lepoglava i Luburićev oficir za vezu s logorima Stara Gradiška, Lepoglava, Jasenovac, gdje prenosi njegove direktive za likvidaciju logoraša. Početkom 4. mjeseca 1945. upućen u logor Jasenovac, gdje sudjeluje u organizaciji likvidiranja tragova ubojstava koja su izvršena u Jasenovcu i okolini. U 5. mjesecu 1945. pobjegao preko Slovenije u Austriju. Otvori. Vi ste Ljubo Miloš. Određen sam za vašeg istražitelja. Došao sam samo da se dogovorimo kad bismo mogli početi rad. Pa što se mene tiče, ja ću reći ono što znam. I možemo odmah početi. Vjerojatno ste umorni. Da se odmorite pa bi počeli sutra. A ne, ne. Nisam umoran. Možemo odmah početi. Pročitao sam ona vaša temeljna načela i upute. Nema u šumama nikakvih vaših boraca. Uostalom, koliko ste lutali Podravinom, Bilogorom i Papukom? Mjesec i pol dana. I? Vašem prvom slavonskom križarskom zdrugu ni traga. Uništeni. Jedino ste naletili na našeg čovjeka.
Vjerovali ste dakle da su šume pune križara i da je ovdje sve spremno za borbu? Da. Uvjeravali su me da je tako. Tko vas je uvjeravao? Pa u prvom redu Lovro Sušić i Božidar Kavran, pukovnik Đal i Vrban nakon povratka iz zemlje. Uglavnom svi oko Sušića i Kavrana. I vi ste im povjerovali? Naređeno je da ćelija između Miloša i Vrbana ostane prazna. Ante Vrban, rođen 15.1.1908. u selu Pejakuša, Kotar Gospić. Bavio se zemljoradnjom, a nakon odsluženja vojnog roka radio kao konobar u Boki Kotorskoj i ekonom u Đačkom planinarskom domu na Velebitu. Za vrijeme opće mobilizacije sakrio se u šumu gdje je dočekao proglašenje nezavisne države Hrvatske. Tada je stupio u ustaše i kao vođa jedne grupe sudjelovao u pokoljima naroda u Lici. U 8. mjesecu 1941. neposredno je sudjelovao u klanju 600 židova kod Stupčinova na Velebitu. Potkraj 1941. postao je jedan od vodećih ustaških dužnosnika u logoru Stara Gradiška. Radio je i u takozvanoj komisiji za prijem zatočenika u istom logoru. Kao član uprave logora bio je organizator masovnih ubojstava zatočenika. Od rujna 1942. do raspada NDH bio je zapovjednik ustaške satnije s kojom je u Jasenovcu, zatim po Slavoniji i drugim krajevima sudjelovao u likvidacijama srpskog stanovništva čitavih sela, paljenju sela, odvođenju ljudi u logore, otimanju hrane i stoke. Nakon oslobođenja zemlje pobjegao u Austriju. U proljeće 1946. ubacio se u Jugoslaviju i sastao s grupom križara na Papuku. Po njegovom naređenju ubijani su milicioneri, lugari i seljaci iz okolnih mjesta. Nakon tih akcija ponovno se prebacio u Austriju. Nisam znala kad će se vratiti, pa sam večerala s djecom. Dobro je da me niste čekali. Miloše,
Što vam je poznato o osnivanju Hrvatskog državnog odbora u Austriji? Koliko ja znam, poticaj za osnutak Hrvatskog odbora u Austriji dali su postrojnik Lovro Sušić i zapovjednik Ustaša Božidar Kavran. I poglavnik je tu ideju svesrdno podržao. Sad je u odboru Sušić najvažniji. A što je s Kavranom? Kavran je najradišniji, točnije najslavohlepniji. I on u svojim rukama drži sve konce oko ubacivanja ljudstva u domovinu. Da, tu su još ministar Mate Frković, koji je veza sa strancima, pa zatim Mimo Rosandić, bivši državni tajnik. On u Italiji vrbuje ljude za povratak u zemlju. Jesu li Angloamerikanci u Austriji utjecali na stvaranje Hrvatskog odbora? Pa koliko ja znam, direktno nisu. A indirektno? Vi ste se, na primjer, slobodno kretali u njihovoj zoni. Uglavnom slobodno. Imali smo lažne isprave. Ali znate da su htjeli, mogli su nas uhititi u roku do 24 sata. Oni zatvaraju oči i daju nam do znanja da nemaju ništa protiv nas i našeg rada. Da pače. Koji je zadatak odbora? Pa osnovni zadatak je bio dignuti ustanak u zemlji i srušiti postojeću vlast. To ste u ostalo mogli pročitati u papirima koje ste pronašli kod mene. A koji su bili vaši zadaci? Pa osnovni zadatak je bio utemeljiti prihvatnicu na Bilogori koja bi prihvaćala ljudstvo izvana, a onda stvoriti jedan centar na Papuku koji bi povezivao i širio pokret. A ja sam se trebao što prije javiti vodstvu izvješćem. Da, zaboravio sam reći da smo kanalom u Podravini već poslali jedno kratko izvješće vodstvu, da u okolici Koprivnice nema križara i da odlazimo na Bilogoru i Papuk. Znači, ne želite odgovarati na pitanje? Odgovarao, ne odgovarao. Isto mi se piše. Bojnik Miloš ne misli tako. Shvatio je da je bio u zabludi i sada opširno priča o svemu što znate. Neko guzec. Tvrdi da je nasio vašim pričama o križarima kojih nema. Meni nasio. Meni. Na svojoj častohlepivosti. Kavranu, Sušiću. Na sastanku Hrvatskog odbora u tuđini dobili ste zadaću da s bojnikom Milošem na Bilogori osnujete prihvatnicu oficira i ostalog ljudstva koje bi pristizalo čim odavde uspostavite vezu s vodstvom. Nakon toga trebali ste otići u Bosnu. S kojim zadatkom? Da se pridružite tamošnjim križarskim grupama. Kojim? Sa odmetnicima Stipe Šunje na Vranici. S Božom Mandićem u Hercegovini. Znamo da ste ih prošle godine obišli. Vrbane, to je bilo prošle godine. Sve smo ih razbili. Poginuo je, na primjer, i vaš dobar znanac u Lici, ustaški pukovnik Delko Bogdanić. Recite mi, kako ste vi gledali na masovne likvidacije zatočenika u vašim logorima? Budući da sam bio ustaša, nisam mogao raditi protiv ustaške politike. Prema tome, ja sam odobravao njihov rad i dijelio sam mišljenje drugih. Možda vam je čudno što vam sve to govorim. Iako sam svjestan da mi je glava izgubljena.
ali ja sam zapravo ogorčen odnosom Kavrana i Sušića prema meni, koji je bio više nego nečastan. Na duše, meni je tek sada jasno da sam izigran, a oni žive i dalje vrlo udobno na račun državnog zlata i novca koje su dopremili iz domovine. Molim vas, možete mi dati jednu cigaretu? Da li biste nam mogli reći kako je zamišljeno prebacivanje ljudstva kroz Mađarsku? Pa, vodiči kroz Mađarsku od austrijske do jugoslavenske granice su Martin Nemec, Drago Kutleša i Leon Zlatar zvani Pišta. On je prebacio mene, Vrbana i pokojnog Grgića iz okolice Džekinješa u Golu. Tu imamo svog čovjeka, nekog Ivana Pobija. Otud bi Teklić prebacivao grupe do prihvatnice na Bilogori, a ona bi ih otpremala na Papuk. Taj Pobij u Goli jedini je vaš punkt u zemlji. Ne. A nije jedini. Ima još jedan. Jandro Subotićanec iz Staborišta. To je selo kraj Virovitice. Ova šifra za radio vezu nađena je kod vas. Gdje vam je radio stanica? Da, to je bila još jedna tlapnja. Naime, Vrban je tvrdio da križarski zdrug na Papuku ima svoj krugoval. I bilo je dogovoreno s Kavranom da tom krugovalnom postajom utemeljim vezu s vodstvom u Austriji. Hoćete li nam reći kako se radi s tom šifrom? Pa vidite, najprije se uzima okomiti broj, a zatim vodoravni. Pozivni znak postaje u zemlji je sun, a vani flea. Legitimacija postaje u zemlji je tata, a vanjski dom. A peti broj za maskiranje uzima se proizvoljno. Znamo da Kavran očekuje Milošev i Vrbanov drugi pismeni izvještaj. Izvješće. U redu, izvješće. Dalje, Miloš i Vrban dogovorili su se s Kavranom da će se na Papuku povezati sa slavonskim križarskim zdrugom i da će mu se javiti njihovom radiostanicom. Pardon, krugovalnom postajom. Poznata nam je šifra, valna dužina, vrijeme rada, pozivni znak, zatim kanal kroz Mađarsku. Znači, idemo u akciju. Da. Dobro, ali pazi, uhvatit ćeš se u koštac s cijelim endehazijskim vojnim i političkim aparatom. A nosili smo se s njima za rata, pa dvije godine ali poslije rata... Ali sada i za njih angloamerička politika i obavještajna služba. Znam. U redu. Razgovarat ću s ministrom ili s njegovim pomoćnikom. Ali svakako ih upozori da će nam biti potrebna pomoć armije, naše obavještajne službe, pograničnih jedinica, milicije, KNOJ-a.
Na prvi pogled sve izgleda jednostavno i lako izvedivo. A ipak nije tako. Prvo, pod svaku cijenu moramo sačuvati u tajnosti hvatanje Miloša i Vrbana. Drugo, pitanje je jesu li nam oni baš sve priznali. Ako su samo neku sitnicu prešutili, od svega ništa. Velim vam, čim akciju uhodamo, pozvaćemo Antu Pavelića. Pavle i ja priredit ćemo dostojan doček. Za tu priliku Pavla bismo mogli unaprijediti u čin ustaškog dopukovnika, a mene bar u nadporučnik. Ovako, za prepisku s Kavranom bit će zaduženi Petković, Petanjak, Zovko i Topić. Dobit ćete zapisnike do sadašnjeg saslušavanja Miloša i Vrbana. Sastavit ćete u Miloševo ime prvi izvještaj. Ne izvještaj, izvješće. Pazite na njihov jezik i pravopis. Tu greške ne smije biti. Osim toga, Petanjak će na karti bilježiti raspored izmišljenih križarskih grupa i ubačenih terorista, da poslije ne bi došlo do zabune. Ivane, ti ćeš biti na čelu grupe. U redu. Gusta, ti ćeš preuzeti organizaciju radio veze s Kavranovom radio stanicom u Austriji. Javljanje mora početi 1. kolovoza. Dalje, Pavle i Martin pripremit će prihvatnicu koja će na Bilogori dočekivati ubačene Kavranove grupe. U njoj mogu biti ljudi iz centra i iz terenskih odjeljenja OZNE. Vodite računa o snazi i hladnokrvnosti svakog člana prihvatnice. Pazite, iz ubačenih grupa netko može poginuti, ali pobjeći ne smije nitko. Pavle, ti ćeš rukovoditi prihvatnicom. Tvoj zamjenik bit će Martin. Znači da i dalje ostajem samo rojnik. Možda dobiješ unapređenje iz Austrije. Thank you.
predlažem da ovim pismom u ime Miloševo izvijestimo Kavrana, odnosno Gvardijana, da su se oni Vrban povezali s križarima na Papuku, da je krugovalna postaja u redu i da očekuju njihove poruke od 1. kolovoza. Zatim da je već 15 momaka prihvatnice s nadporučnikom Crnkovićem na Bilogori. Postoji opasnost da Kavran pozove Miloša ili Vrbana natrag, da bi mu usmeno prikazali stanje u zemlji. Pa smo zato naveli da će Miloš, odnosno Lune, doći na Bilogoru kasnije jer je iščašio nogu, a za Vrbana da je otišao u Bosnu. Gusta? Evo, ja ću kratko. Odabrali smo njemačku 15-vatnu stanicu Marke Tor i upravo ispitujemo njezin domet. Smatramo da bi trebali pokušati uspostaviti radiovezu s Kavranom iz Slavonske Požege ili okolice. Jer postoji mogućnost da on, u suradnji s Angloamerikancima u Austriji i tehničkim sredstvima, provjeri lokaciju s kojoj radimo. Dalje, odabrali smo našeg najboljeg telegrafistu, zastavnika Stipu Dukića, da odigra ulogu početnika kakav nam je potreban. I smatram da ćemo 1. kolovoza biti spremni. Martin i ja smo odabrali ljude za prihvatnicu. Samo sa odjećom imamo problema. To ćemo srediti. Preostaje još nešto. Tko će biti Milošev Teklić? Taj će stalno morati obilaziti njihove ljude u Goli i u taborištu. A grupe koje će kanalom dolaziti morat će voditi do naše prihvatnice. Zapravo stalno će biti među njima. A što to znači, ne treba posebno objašnjavati. Ja bi se vratio onom pismu, Lunovom izvješću Kavranu. Što je s rukopisom? I što vi zapravo hoćete od mene? Da svojom rukom prepišete ovo pismo Kavranu i da ga potpišete. Uostalom, to bi konačno bila jedna vaša gesta protiv koje ovaj narod neće ništa imati. Moram vas upozoriti da to neće utjecati na vaš položaj ovdje, niti umanjiti vašu krivnju. Ja to i ne očekujem. Što ako ne pristanemo? Snaći ćemo se na drugi način. Da pobi, kako ide tu u Goli? Komunisti guliju. Sej moramo predati. Žito, kuruzu, mast. Da, da, Ruse hranite. Veliju da nam buju i zemlju vzeli i kolvoze nastrpali. I žene će vam u hrpu. Prvu koju dohvatiš, s njom ćeš u krevet. Čuj, to nije loše. Lako je tebi pista de latinorije. Više si iz one strane granice njih zove. Gospodin, kak još dugo bu komunističko? Neće dugo. Neće. Vidite da se vraćamo. Čim Amerikanci i Englezi napadnu na Rusiju, mi smo već drugi dan u Zagrebu. Bog vas blagoslovi. A od Miloša i Vrbana nikakvih vijesti? Prešli su na Papuk. I onda kada su u zemlju propali. Čudno.
Najprije bi trebao odnijeti jedno pismo njihovom čovjeku. To je neki subotičanec. Živi legalno u selu Taborištu, kraj Virovitice. Zatim, ako akcija krene kako predviđamo, vodio bi njihove ubačene grupe do naše prihvatnice na Bilogori. Šime, sve su to ljudi koji dobro znaju što ih čeka ako nam padnu u ruke. Krajnje su sumničavi i vrlo opasni. Koliko imam vremena za pripreme? 4 dana. Malo se zapusti. Nemoj se brijati. Sad možemo predahnuti. Dok se Šime pripremi i odnese pismo Subotičancu, dok ono stigne Kavranu i on pripremi novu grupu, dok ona iz Austrije dođe u Golu, potrebno je najmanje 20 dana. Slušaj, Mišta. Čekaj, Miša. Miša li krugovala i krugovalničar je sve dok ti se preko pobija ne javi. Bok. Miloše, vi ste bili zapovjednik koncentracionog logora u Jasenovcu. To ste znači ostavili za posljednje, odnosno pretposljednje, jer posljednji će biti Konopac. Mudro. U logoru ste uništavali ljude pojedinačno i u grupama. Tko je izvršavao to ubojstvo? Ako mislite na dužnosnike, onda su svi vršili pojedinačna likvidiranja. Osim možda jednog ili dvojice. Isto tako sudjelovali su i u skupnim ubijanjima koja su se vršila u logoru. Navedite u kojim ste pojedinačnim i skupnim ubojstvima vi sudjelovali i na koji ste ih način izvršavali? Pa, prvo moje ubojstvo, kojeg se još i danas sjećam, zbilo se o Božiću 1941. I tom sam prilikom ustrijelio nekoliko zatočenika koji su upravo stigli u logor. U grupi je bilo oko 50 ljudi, a preostale su likvidirali drugi. Sličnih slučajeva bilo je više. Ja bih ustrijelio po nekoliko zatočenika, a ostali ustaše bi preuzeli. Sljedeći slučaj koji se sjećam dogodio se početkom 42. kada je izbio žar na krovu lančare. Tada sam ustrijelio jednog zatočenika. To su slučajevi koji se sjećam. Ali znam da ih je najmanje bilo još 10 sličnih. I smatram da sam ukupno ustrijelio bar 50 ljudi. Sva ta ubojstva izvršio sam samokresom ili puškom i kao kroz maglu se sjećam da sam ih nekoliko ubio željeznim komadom. Ne, ne, to nije istina. Upravnik logora u Staroj Gradiški je zapovjedio meni i Grubešiću da smaknemo pomenutu djecu. Grubešić je predložio da ih plinom podavimo. Bilo je oko 63 djece. Samo sam ih toliko ubio. Vrbane, ubili ste 63 nevine djece,
I vi to nazivate samo. Čuj, susjeda Štefa veli da njezina sestra ima za prodati dječje kolice. Prije ratno. E pa leti se. Dobro, uzet ćemo. Ti si koto moje zlato. Da, nemoj, vidiš da nas ljudi gledaju. A i brada ti je oštra. Zašto se ne obiješ? Dobar dan, ljudi. Dobar dan. A kako ste? Pa tako, vidite, pomalo se dela i tako. A mi idemo na Bilogoru. Mi smo planinari. A to je zdravo, to je zdravo. A da nema tamo možda kakvih križara? Križara? O, oni već odavno smrdiju pod zemljom. Da nemate malo vode? Nemamo. E pa, zbogom, ljudi. Zbogom. Nešto mi je to usumnjivo. Primili smo obavijest da su seljaci istočnog Đurđevca primijetili grupu čudnih planinara. Kretali su se poljima, izbjegavajući naselja. Planinari u Podravini. To je vjerojatno nova Kavranova grupa. Znači da su poslali grupu prije Lunovog izvješća. Ili mi ipak ne znamo sve što bismo trebali znati. Kako bilo da bilo, grupa je tu. Moramo ih na vrijeme pohvatati. A možda su krenuli Subotičancu u taborište. On je u njihovom kanalu najudaljeniji punkt. Ne znam što ti je zadatak, ali osjećam da bi ti moglo biti vruće. Čuvaj se. Budi bez brige, kume. Ne znam ja ni za kakvog Luna. Što se praviš besa? Ja sam Lunov teklić. Pričekaj, izaći ću. Bio je Šime u gorim situacijama.
Ti si, veliš, Lunov Čeklić? Da. To je onaj mavi mršavi, ili? Ne, Lune je visoki, malo čale. Gazda, što ti kažeš? A noćas ga prvi put vidim. A gdje je Lune? Što se to vas tiče? Kako to razgovaraš sa mnom? Otkud ja znam ko ste vi? Njemu si došao. Njemu ćeš onda valjda i vjerovati. Neka ti on kaže tko smo. Ma naši su. Došli su izvana. Lune se nedavno povezao s križarima na Papuku. Uganuje nogu i leži. Nadporučnika Crnkovića s grupom omaka, među kojima sam ja, poslao je s Papuka na Bilogoru, gdje smo se utaborili kao prihvatnica naših koji će doći izvana. A Podgorski? Što je s njim? Mislite na bojnika Vrbana? Otišao je u Bosnu. Odvećiš nas, prihvatnici? Ne. Najprije moram obavijestiti nadporučnika Crnkovića. O vašem dolasku nitko ništa ne zna i ja vas ne mogu odvesti na svoju ruku. Čak nas je Lune upozorio da će prva grupa stići mnogo kasnije. Sereš, rođače. Nismo prevarili toliki put da bi nas tu nekakav Teklić vukao za nos. Dok smo se mi ovdje s komunistima nosili, ginuli, vi ste tamo prije komuda hladili. Stani malo. Šta ste čekali 2 godine? Dosta. A koliko bismo dugo mi trebali čekati ovdje? Ovako, ako bude sve u redu, vratit ću se ovamo sutra na večer. Zašto si se ti uopće pojavio ovdje? Pa, poslao me nadporučnik Crnković da vidim ima li kakvih vijesti izvana. Donio sam i Lunovo izvješće za vodstvo. Pa daj ga ovamo. Ni govore. Meni je naređeno da ga predam njemu. Daj meni to izvješće. Ja poznam Lunov rukopis. To je njegov rukopis. Što da kažem nadporučniku Crnkoviću? S kim sam imao čast? Recimo, da je stigao Zrinski s grupom časnika. Brzo u Zagreb! Polakše, a?
Kavran je zahtijevao da ne dolazimo u zemlju sve dok se Luno i Podgorski najave odavde. Ali mi smo ipak došli. Najprije smo se namiravali ubaciti preko Slovenije. Neki naime drže da bi kanal preko Slovenije bio mnogo brži i jednostavniji. Zanimljivo, zanimljivo. Ali ipak smo došli preko Mađarske. Krugovali dva krugovalničara ostavili smo u Đekanješu jer nismo znali što nas ovdje čeka. Kad mi je Teklić rekao da je stigao Zrinski, sam vjerovao. Sad vam da vjerujete. Iz temeljnih načela koje je Lune donio sa sobom, znam da je Zrinski politički predstavnik našeg pokreta. A upravo tako. Samo htio bi znati tko je to osobno. Božidar Petračić, stožernik. Nadam se, natporučniče, da vam moje ime i prezime nisu nepoznati. Da pače, stožerniče. Jozo, daj vode! Ustaj! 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 Inženjer Božidar Petračić, rođen 14.12.1905. u Petrinji. Inženjer šumarstva. Slom stare Jugoslavije zatekao ga u Starim Mikanovcima u Slavoniji kao upravitelja šumarije. Odmah po osnutku NDH stvarao je u istočnoj Slavoniji ustaški administrativni aparat i vojničke odrede, te s njima vršio progone i odvodio narod u logore. Polovicom 6. mjeseca 1941. postavljen za stožernika Velike župe Vuka, te je pod njegovu kompetenciju pripadala sva vlast u istočnoj Slavoniji i zapadnom Srijemu. Kasnije u toku okupacije bio je na raznim odgovornim funkcijama u ustaškom aparatu. Pobjegao u 5. mjesecu 1945. u Austriju. Nema ništa. Boga mu već 3 dana ništa. Krvav neće biti. Što taj Kavran radi tamo? Šime se upravo vratio iz Gole. Nije nam donio dobre vijesti. Mađari su ubili Kavranova vodiča Nemeca, a drugog Kutlešu su ranili i uhvatili. Da je to točno potvrđuje i pismo Leona Zlatara Pište, koje je predao Šimi da ga odnese Milošu. Taj Kutleša će propjevati, to je sigurno. I Mađari će nastaviti presjeći kanal. Baš nam neće učiniti uslugu. Onda bi Kavranu najbolje rješenje bilo da otvori novi kanal. Petračićeva grupa već se pokušala ubaciti u zemlju preko Slovenije, što bi nam odgovaralo. Taj kanal je manje naporan, pa bi se možda oni viši lakše odlučili na put. Mislim da Kavran neće tako lako odustati od kanala preko Mađarske, kad ga je već uhodao. Nakon zastoja, glavni vodič vjerojatno će postati Leon Zlatar Pišta. Vraži je taj stric Božo. Ko ti je taj? Božidar Kavran. Ja vam kažem da će on uskoro postati Antu Pavelić. Da? Odmah. Za tebe. Da? Uboga mu. U redu, slažem se. I dalje mi izvještavaj. Zdravo. Gusta. Kaže da nikako ne mogu uspostaviti radio vezu. Vele da im je rad na Papuku na otvorenom terenu riskantan. Predugo su vani, mogao bi ih neko vidjeti.
Zbog toga ću u buduće pozivati Kavrana iz našeg opunomoćstva u Slavonskoj Požegi. Šime, dokle god ne uspostavimo radio vezu, morat ćeš često navraćati Kavranovim ljudima. Jedino tako možemo biti u toku događaja. Gde si ti, Franco, ti tuk? Usrao si se, a prava svadba još nije ni počela. Došli su. Ko je došao? Pište ih i šuče do pela. Koliko? 14. Se sami časniki i dočasniki. Mam ih vodi, mam ih vodi od tut. Pa se toliko skoko dakle, odužit će ti se do mojine. Je, kad bu metar i pol pod zemlom. Rekli su da im javim čim dojdeš. A jaj, šta čekaš? Jebe se vam za jednog pobija. Još vam jedan put kažem da se moram najprije dogovoriti sa zapovjednikom prihvatnice. I tek nakon toga ponovo ću doći u Golu po vas. A kada? Ako sve bude u redu, sutra u ovo doba. Glupost! Stožerniče, nećemo valjda čučati ovdje cijelu noć i cijeli dan. Bogati, došao sam se boriti ovdje, a ne skrivati se u mišju rupu. U ovim teškim trenucima potrebnija nam je razboritost od golog junačina. Ne liješ, Tekliću, a ne volimo nekoji puno pričaju. Čeka me daleki i opasan put. Još nešto. Zbog sigurnosti morat ćete se podijeliti u dvije grupe. Svaku ću posebno odvesti prihvatnici. A taj će mi Teklić dopast šaka čim preuzmem stvar u svoje ruke. Stari, donesi litru rakije. A dobu platim. Ma mi ćemo platiti, što cmizdriš? Srnjak, vi ste političar, pa vam je vjerojatno u krvi isprazno taktiziranje. Ali ja sam vojnik i naučio sam da me podređeni slušaju bez pogovora. Vama je župane vodstvo namijenilo vrlo važnu ulogu. Pomoćnik ste Zmaja od Bosne. Glavnog zapovjednika svih naših postrojbi u zemlji. Ipak malo više strpljenja ne bi vam škodilo. Još jednom. Čim noćas uhvatite prvu grupu, prebacit ćete u naše opunomoćstvo u Koprivnicu. Tamo ćete sačekati iduću noć. U međuvremenu Šime će otići u Golu po drugu grupu. Kad sljedeće noći i drugu grupu sredimo, ponovo dolazimo u Koprivnicu. Pokupimo prvu grupu i svi zajedno osvanemo u Zagrebu. Dogovoreno.
Gospodine stožerniče, predlažem da se ovdje odmorite, pa ćemo onda krenuti dalje. U redu. Odmor. Tekliću, ti odmah kreni u golu i da si iduće noći s Bonikom, županom i ostalim ovdje u isto vrijeme. Na zapovjed, gospodine nadporučniče. Jozo, daj vode. Čoravoga. Vidi bogat. Ajde, odveži ga. Ivane, mi idemo po drugu grupu. Ti na ove dobro pripazi. Budi bez brige. Odabrao sam svoje najbolje ljude. Tekliću, osvetit ću ti se kad tad za ovo, prigrišću ti grkljan. Pretirali ste bojniče župan. Pa nismo kurjaci, Boga. Pavle, žena mi treba svakog časa roditi ili je već rodila. Ako ćeš uhvatiti vremena, molim te, navrati. Hoću. Čim stignem u Zagreb. Čuvaj se, Šime. Predahnemo, krećemo. Mogu bi poslati ljudima da nešto prigrizu. Cijeli dan ništa nismo ukusili. To je već uređeno. Daj mi cigaretu. Ne puši. Onda mi izvadi cigaretu u džep. Tu iz ovog džepa.
Daj, Martine, nosi ga malo ti, molim te. A, ne, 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 ti ćeš joj ga predati. Ti si glavni, ja sam samo tvoj zamjenik. Da, da. Što da je velim za Šimu? Pa reci joj, na primjer, da će uskoro biti uz nju i dijete. Bogati čovjeku se rodio sin i umjesto da je tu, da se veseli, on se nateže tamo po brdima. Prije polaska iz Austrije mi smo uglavnom bili razvrstani kamo će tko. Ali konačno razvrstavanje trebali su izvršiti Vrban, Miloš i Petračić, odnosno Zrinski, jer se pretpostavljalo da oni bolje poznaju stvarne prilike. Ja sam sa pokojnim bojnikom Županom treba ostati u sjevernoj Hrvatskoj i čekati da dođe dopukovnik Tomljenović. Prije polaska iz Austrije Rudolf Srnak, rođen 13.9.1913. u Petrinji, po zanimanju učitelj. Osnovnu školu i 4 razreda učiteljske završio u Petrinji, a 5. maturu položio u Čakovcu. Od 1936. učitelj u selima Smrečje, Kotar Čabar, Lasinje, Kotar Pisarovina i Gudovac, Kotar Bjelovar, gdje je dočekao rat. Odmah nakon okupacije stupa u službu ustaša. Bio jedan od organizatora i pomagača u pokolju 186 Srba seljaka na Gudovačkom sajmištu 28.4.1941. Kao tabornik u Gudovcu, a kasnije 1942. kao pobočni stožernik Velike župe Bilogora u Bjelovaru, naređivao je i organizirao progone, hapšenja, odvođenja u logore i na prisilni rad stanovništva Bjelovara i okolice. Potkraj 1942. premješten je u Varaždin gdje je stožernik Ustaške mladeži te pobočni stožernik Velike župe Zagorje. Od ljeta 1944. stožernik Velike župe Bilogora u Bjelovaru. Na toj dužnosti ostaje do rasula NDH kad bježi u Austriju. Koje ste konkretne zadatke vi dobili? Moj prvi zadatak je bio da se povežem s bivšim političarima HSS-a koji su protiv postojećeg poretka i pridobiti ih za našu stvar. To mi je bila glavna politička zadaća. Dalje? Kavran mi je rekao da im se što prije javimo opširnim izvješćem kojem je trebalo odgovoriti na mnoga pitanja obavještajnog karaktera. To je bilo sve u svezi s jugoslavenskom vojskom. Putem mi je pokojni bojnik župan, rekao da to osobito zanima zapadne obavještajne službe od kojih očekujemo veću pomoć. Spomenuli ste dolazak dopukovnika Josipa Tomljenovića. Kako će mu ulogu vodstvo dati? Koliko je meni poznato, dopukovnik Tomljenović je trebao biti zmaj od Bosne. Zapovjednik svih naših postrojbi u zemlji. Međutim, oko toga je bilo nekakvog natezanja. Naime, ta dužnost je najprije bila ponuđena generalu Peričiću. Međutim, on ju je odbio s obrazloženjem da mu se još ne ide u zemlju. Znači da Tomljenović nije u najboljim odnosima sa vodstvom. Dopukovnik Tomljenović je pripadao Moškovljevoj grupi. Oni su i rođaci, jer general Moškov se oženio Tomljenovićevom sestrom. Tko je još pripadao toj grupi? Pokojni bojnik Župan, bojnik Gržeta i dopukovnik Frane Šarić. Međutim, oni su bili optuženi za nelojalnost Paveliću i njegovim ministrima. Naime, raskol je nastao oko jednog dijela zlata i dragocjenosti Nezavisne države Hrvatske. Naime, Moškovi grupa nisu htjeli to zlato predati Paveliću i njegovim ministrima, pravim ustašama, nego, kako sam ja čuo, htjeli su to zlato staviti na raspolaganje Vlatku Mačeku. Vodstvo je ipak imenovalo Tomljenovića za zmaja od Bosne. Da, jer neosporive su sposobnosti do pukovnika Tomljenovića. Ja sam zaboravio još reći da je, koliko ja znam, on na tu dužnost bio postavljen privremeno. A što je s tim spornim zlatom?
General Moškov i dopukovnik Šarić jedini znaju gdje je to zlato sakriveno. Moškova su Angloamerikanci predali vama, a Šarić je nestao. Ja sam poslije čuo da je negdje u Americi, ne znam, sjevernoj, južnoj. A što je sa zlatom? Ne znam. Svježa krugojevka, strica Bože. Vidiš kako to sada dobro funkcionira, a? A dosta nas je izvezo. 19. ovog mjeseca očekujte grupu. Možete li ih opskrbiti odjećom, toplim rubljem, čarapama, samokresima, nabojima, dogledima, sapunom, brijaćim priborom. Veza sutra u ponoć. Guardian. Ivane, nemoj se mnogo gnjaviti sa svojim ljudima odgovorom na ovu poruku. Pa, samokresa ima, brijačih aparata ima, sapuna tako ima i nema. Jeste li završili Srnakov izvještaj? Da. Donio je hrpu pitanja na koje moramo odgovoriti. Dogovorili smo se s kojim ćemo podacima odugovlačiti, samo još su uvijek otvorena pitanja koja se odnose na vojsku. Drugovima u armiji teško je odlučiti jer u odgovorima mora biti istina. Biće im sve teže. Shvatiti postupak doktora Sabolića. Tiš. Napustiti nas na austrijsko-mađarskoj granici. Kad se čovjek jedan puta odluči da će s ostalima podijeliti sudbinu, pa se onda u posljednji čas vrati. To doktor Sabolić, državni tajnik i zapovjednik unutrašnje uprave. On je tamo s naočalama. Ko je taj? To ti rođače, dopukovnik Tomljenović. Zmaj od čovjek. Ko bi rekao? Znam ga još u 41. iz Plaškog. Gdje je on prošao sa svojom pukovnijom, tu ni trava više nije rasla. Ako već računamo na pomoć Angloamerikanaca, a računamo, onda im moramo pokazati da smo zaista tu. Čim se sretnemo s bojnikom Županom, izvući ćemo sve ljudstvo iz miših rupa i slaćemo mimo Kavrana što više obavještajnih uporabivih podataka strancima, tako da će Kavran i njegovo vodstvo postati formalnost, a mi ćemo ovdje u zemlji biti prava snaga, stvarno vodstvo s kojim se mora računati. Rođač, kako je ovdje? Jebeno. Tako sam nekako i mislio. Su naši.
Vi ste Josip Tomljenović. Da. Valjda vam je jasno gdje ste. Znali smo da ćete doći. Crnak vas je najavio, a i drugi. Recite mi iskreno, je li nas Kavran svjesno gurnuo u propast? Ne. Ali da vas je naivno poslao u klopku, to je točno. Diletant. Josip Tomljenović. Rođen 19.2.1915. u Pakracu. Bio je student prava i bivši posjednik. Prije rata živio je u Plaškom, Kotar Ogulin. Odmah nakon kapitulacije 1941. u Ogulinu stupa u ustaški pokret i formira prvi hrvatski bataljon. Tokom 5. mjeseca 1941. kao ustaški povjerenik i tabornik u Plaškom sudjeluje u odvođenju 43 osobe iz Plaškog koje su likvidirane u Ogulinu, Saborskom i Gospiću. Istovremeno u Plaškom je ubijeno 170 ljudi. Nakon toga formira 12. pripremnu bojnu u generalskom stolu, koja je 1943. dobila naziv 33. ustaška bojna. Na čelu te zloglasne bojne, zajedno s talijanskim, njemačkim i četničkim jedinicama, vodio je i podsticao druge na akcije Polici, Kordunu, Gorskom Kotaru i Hrvatskom Primorju, u kojima je ubijano stanovništvo, a sela opljačkana i spaljena. 30.5.1945. predao se s dijelovima svoje jedinice Englezima u Austriji. Za vrijeme rata većinu akcija protiv partizana uspješno sam rješavao u svoju korist. Mislim da sam ubio i zarobio nekoliko tisuća partizana, većinom na području Ogulina i Gorskog Kotara. Ako se tome doda da sam surađivao u otpremanju koncentracione logore svekolikog stanovništva pojedinih sela, onda je razumljivo da njihove obitelji nisu u meni gledale svjetlu osobu. Thank you.
poznak, no i vojska stalno su nam za petama. I raštrkali nas na sve strane. Pod svaku cijenu treba izdržati. Vani svi vjeruju u vas. Osim toga, trebamo što prije stupiti u kontakt s tabornikom Vičićem. Preko njegovog krugovala javit ćemo se našem vodstvu u Austriji. Sve grupe su od sada pod našom komandom. Da srušimo ovo ovdje. Joze, daj vodu. Od 5. mjeseca 1947. godine, takozvano hrvatsko državno vodstvo u Austriji sa bivšim ustaškim ministrima i ratnim zločincima Sušićem, Kavranom i Frkovićem na čelu, organiziralo je uz suglasnost Pavelića ubacivanje terorističkih grupa u Jugoslaviju. Svrha ubacivanja bila je stvaranje oružanog otpora, rušenje postojećeg poretka te organiziranje špijunaže za strane obavještajne službe. Oni su vjerovali da će njihovi iskusni i u borbama s partizanima prekaljeni oficiri i političari izvršiti postavljene zadatke, no nisu ni slutili da su im od samog početka organi sigurnosti namjestili klopku. Hvatanjem prve grupe 27.1947. godine pružila se prilika za protuakciju. Pripadnici OZNE uspjeli su uspostaviti kontrolu kanala kojim su se teroristi ubacivali u zemlju i organizirati njihovo prihvaćanje. Tako su se u zatvoru u Zagrebu do 3. mjeseca 1948. godine našla 42 ustaška dužnosnika, časnika, dočasnika i nekoliko ustaša bez čina. Prilikom hvatanja nijedan terorist nije uspio pobjeći. Trojica su ubijena pri pokušaju bijega. Da bi akcija uspješno tekla dalje, trebalo ju je kurirskom poštom i uspostavljenom radio vezom usmjeravati u željenom pravcu, prikazivati nepostojeće akcije ubačenih terorista u zemlji i odgovarati na brojna obavještajna pitanja izvršnog rukovodioca terorističke organizacije Božidara Kavrana Gvardijana. Zdravo. Poručio ti je pukovnik Matija da odmah dođeš k njemu. Morate se obojica javiti pomoćniku ministra. U interesu sigurnosti zemlje odgovaralo bi nam da nov kanal Austrija, Slovenija, Hrvatska, o kojem smo već razgovarali, otvorite što prije. Još prije nego što je kanal kroz Mađarsku postao ugrožen, mi smo postepeno pripremali Kavrana za novi kanal preko Slovenije. Zapravo, oprezno smo podgrijavali njihovu staru zamisao. Nedavno smo i, na primjer, javili da je Srnak na Ivančici i da već priprema sigurniji kanal preko Slovenije. Drugove u Sloveniji već smo obavijestili o našoj akciji. Dogovorili smo se da jedan zaselak sjeverno od Maribora posluži kao punkt gdje će jedan naš čovjek dočekivati njihove grupe. Sad samo čekamo Kavranov pristanak. Pristaće, jer drugog izbora nema. Ali zar ne pomišljate da bi Kavran mogao sam nešto poduzeti? Izvan vaše kontrole. Toga se stalno i bojimo.
Dobro večer. Dobro večer. Jeste li vi Sertić? Da, ja sam Sertić. Došao sam k vama radi onih drva koja ste trebali poslati u Zagreb. Znao sam da će netko doći. Čekao sam vas od 7. ovog mjeseca. Ja sam Lojzek. Gdje možemo razgovarati? A možemo u kući, a možemo i prošetati. Prošetat ćemo. I mi ne živce ta tvoja ruka u džepu. Držiš je na samokresu. Što je sigurno, sigurno je. Je li Lozinka bila u redu? Bila je. Čega se onda bojiš? Kad bi došlo do gusta, mogao bi si tu pucaljku turnuti u vlastito prkno i okinuti. Nakupac drva, ja ovdje potpuno slobodno živim. Vaši vodiči mogu me naći kao što si me i ti našao. U redu. Naš dogovor prednjeću gvardijanu. Mogu ti jedino reći da se meni plan dopada. Ovo je Vučko. Sertić. Vučko. Grupa čeka. Adame, pođi s čovjekom i preuzmi grupu. Prpa. Jedno je strah, a drugo je oprez. Oprostite, ali ova vaša malo priješnja gesta nije se ni po čemu razlikovala od straha. Znači, vi ste dakle taj Ivan Sertić. Nakupac drva. Da. Slobodni građanin. Jesam. Vidite, Sertiću, kod vas sve previše štima. Dođe grupa, tu ste vi, slobodni građanin, tu je vaš Teklić. Upravo ta uštimanost meni upada u oči. Da nije tako, onda bi vam neuštimanost upala u oči. Sertiću, recite, ko ste vi zapravo? Ivan Sertić, nakupac drva uglednog zagrebačkog poduzeća.
Valjda vam je jasno da zbog karaktera posla koji obavljam više ništa ne mogu reći. Ostalom, isto pitanje ja vama mogu postaviti. Tko ste vi zapravo? Grupa je otišla dalje. Volio bi još porazgovarati s vama, ali nažalost moram natrag preko granice noćas. Šteta. Da. Bilo bi opasno da vas ovdje zategne dan. Za koga? Za vas ili za nas? I za mene i za vas. Imate pravo. Doviđenja. Reći ću Gvardijanu da ste vrlo zanimljiva osoba. Uskoro ćemo se opet vidjeti. Tu smo. Prihvatnica. Oni će vas prebaciti dalje na Ivančicu. Zahvaljujući hrvatskom vodstvu Tuđini i vama, hrabrim sinovima hrvatskog naroda, naša draga domovina na pragu je slobodi. A prilike u svijetu idu nam na ruke. Sukob između Rusa i Angloamerikanaca može se očekivati svakoga časa. Tad će odzvoniti komunizmu u svijetu, a i u našoj napaćenoj domovini. Mi smo snaga koja će u tom svetom trenutku preuzeti ponovno vlast u zemlji. Jozu, daj vode. Patren ste govoru održali bojniče Gržeta. Doroš, to sve ovo znači? Putujete u glavni grad ispaćene domovine. U Zagreb. Kažem vam, samo sam namjeravao posjetiti ženu i djecu. Kavranovim kanalom poslužio sam se samo zato da bi se što sigurnije i što priubacio. Gržeta, Kavran je po vama poslao žigove, kemijsku tintu, bjanko listove sa otisnutom glavom hrvatskog državnog vodstva, zatim vojne karte. Nisam mogao odbiti jer sam se, ponavljam, namjeravao poslužiti njegovim kanalom. Dobro, dopušta mogućnost da je Kavran povjerovao kako ću se dolaskom u zemlju priključiti otporu. Ali ja sam namjeravao posjetiti ženu i djecu i vratiti se natrag. Poznato nam je da ste se u Italiji, u izbjegličkom logoru Fermo, družili s bojnikom Županom, a posebno s dopukovnikom Tomljenovićem. Družio sam se sa svima koji su bili tamo. Ali s Tomljenovićem ste bili prisan prijatelj. Kažem vam, družio sam se sa svima. Skupa s Tomljenovićem izradili ste plan 10. travnja o rušenju postojećeg poretka u zemlji. To prvi put čujem. Gržeta, sve osobe koje je Kavran poslao u zemlju u ovom su zatvoru. Vi jako dobro znate o kojim se osobama radi. Dobro.
Idemo se malo prošetati. Ivica Gržeta. Rođen 7.5.1916. u Svetom Jurju, Kotar Senj. Po zanimanju poštanski nadkontrolor. Završio 6 razreda gimnazije. Kapitulaciju bivše Jugoslavije dočekao na dužnosti poštanskog činovnika u pošti Sveti Juraj. U 5. mjesecu 1941. polaže ustašku zakletvu. Kao ustaški pristaša prije rata i osoba posebnog povjerenja, stupio je u 9. mjesecu 1941. u zloglasnu ustašku nadzornu službu UNS i organizirao tajnu cenzuru pisama i telefonskih razgovora na području takozvane NDH. Sve sumnjive podatke svakodnevno je dostavljao drugom odsjeku ustaške nadzorne službe. Na temelju tih podataka izvršena su mnogobrojna hapšenja pristaša i suradnika Narodno-oslobodilačkog pokreta, od kojih su mnogi u zatvorima UNCE bili mučeni i poslije ubijeni. Nakon kapitulacije Italije 1943. postavljen za šefa čitavog poštanskog prometa na području koje je do tada bilo pod talijanskom upravom. U 10. mjesecu 1944. kao suradnik ustaškog obavještajnog aparata imenovan za vršioca dužnosti šefa telegrafsko-telefonskog odsjeka ravnateljstva pošta u Zagrebu, na kojem položaju ostaje sve do bijega iz zemlje u Austriju u 5. mjesecu 1945. Miloše, evo vam poznanika koji ne vjeruje da ste ovdje. Nadao sam se da si ti pametniji od nas. Ja sam Ivice stvarno bio u šumi. Nema križara, nema otpora. Ovdje nas nitko ne želi osim njih. Za vrijeme boravka u Minhenu sastali ste se sa doktorom Moserom. Da. Tko je Moser? Pa mislim da mu to nije pravo ime. Znam da je za vrijeme rata radio za Hitlera. Sad ima važno mjesto u američkoj obavještajnoj službi. Koje ste zadatke primili od njega? Pa trebao sam pronaći najpogodnije mjesto za djelatnost krugovalnih postaja i prema prilikama odrediti broj grupa koje bi pokrile bivšu nezavisnu državu Hrvatsku. Samo bivšu NDH? Poslije bi vjerojatno išlo i šire. Dalje. Zatim, Mosera zanima razmješta jedinica jugoslavenske vojske. Ima navodno podataka da bi jedan dio jugoslavenskih trupa trebao doći u Čehoslovačku, a drugi dio u tamo negdje na granice Koruške. I vi ste vjerovali u to? Da. Nastavite. Njega zanima kolika je koncentracija vaše vojske prema Trstu. Sve sam to trebao provjeriti i vratiti se u Minhen. Ako bi Amerikance uvjerili da raspolažemo sa upotrebljivim podacima, tada bi plodonosnije surađivali s nama. Znači, potpuno ste se predali stranim obavještajnim službama.
Mene je hrvatsko državno vodstvo poslalo u Minhen da pregovaram s Amerikancima o djelotvornoj suradnji, a zadaci koje mi je Moser dao bili su uvjet njihove pomoći. A kako ste mislili doći do svih tih podataka? Uglavnom preko Tomljenovića i njegova ljudstva. O čemu ste još razgovarali s Moserom? Pa, općenito o situaciji u svijetu. Rekao mi je da će još ove godine izbiti rat između Amerikanaca i Rusa. Zatim je pričao da Rusi prave jak pritisak u Čehoslovačkoj, da iz vlade istiskuju sve protokomunističke elemente. Da se Amerikanci za sad ne žele izravno uplitati, jer još uvijek imaju diplomatske odnose sa Sovjetima, da prikrivaju svoju pomoć pokretima koji su upereni protiv bolševizma. I vi ste namjeravali postati jedan takav pokret? Kakvu pomoć pruža Kavranu i ljudima oko njega katoličko svećenstvo u Austriji i Italiji? Poznato mi je da je visoki svećenik Krunić novčano potpomagao stožernika Julija Špalja, odnosno slao mu je novac za prebacivanje ljudi koji su iz Italije preko Austrije išli u zemlju. Zatim, davao je pomoć i sklonište pojedincima kojima je prijetila opasnost da ih se uhiti i preda jugoslavenskim vlastima. Sklonio je, koliko ja znam, vojnika Kremu, redarstvenika Pavera, bojnika Jurkovića. A Pavelića? Vjerojatno i njega. Gdje je Pavelić? Govori se da je u Italiji. Mada osobno vjerujem da nije ni u Europi. To vjerojatno daje zbog morala ljudi u izbjeglištu. Prema dosadašnjim izvještajima koje smo poslali Kavranu, ljudstvo mu je ovako raspoređeno. Miloš je i dalje na Papuku, Vrban u Hercegovini. Petročić je na Dilju, a Jezovšek na Psunju. Crnak je na Ivanščici, sa stalnom prihvatnicom koja dočekuje ljudstvo koje se ubacuje novim kanalom preko Slovenije. Dalje. Španiček je poginuo kod Lipovljana, a Veljko Bogdanić u Lici. U redu, Emile. Što je sa najnovijim izvještajem Kavranu? Sutra će biti gotov. Čim ga pregledaš, daću ga Milošu prepisati. Moramo ga što prije otpremiti, Sertić, Vedlovnik, da ga ovaj dalje pošalje. Ma ljudi moji, taj kanal je stvarno iznenadan. Grupa koja ujutro krene iz Kavranove baze u Filahu, istog dana prije pola noći već je u našim rukama. Ima je nekoliko ozbiljnih mana. Kavran, recimo, može bez većeg rizika pozvati nekog iz zemlje da mu usmeno referira o situaciji ili čak svog čovjeka poslati u kontrolu. Sertić u Jedlovniku ima poteškoća s nekim Vučkom. Da, to je natporučnik Srećko Rover, bivši funkcionar redarstvene oblasti u Sarajevu. Taj endehazijski policajac pretjerano je oprezan i sumnjičav. Vjerujem da će Sertić ipak s njim izići na kraj. Istraga nad većinom Kavranovih ljudi već je završena. Još nešto. Daj stalno upozoravaj svoje ljude da budu na oprezu i da u akciji ništa ne smije procuriti. Ništa. To stalno činim, drže potpovjer. Do sadašnjim radom možemo biti zadovoljni. Već 9 mjeseci naša akcija odvija se u punoj tajnosti. No uspjeh nosi u sebi opasnost da pažnja popusti. Osim toga, broj naših članova koji se uključuju u rad sve više se širi, čime se povećava mogućnost da nešto od ove akcije prodre u javnost. Naša budnost nijednog trenutka ne smije popustiti. Ako izvan zidina ovog zatvora izađe i najmanji nagovještaj koga čuvam, akcija će propasti. Zvali ste me, Petračiću. Kako možete da me tolike dane držite u ovoj ručagi? Ja protestiram. Nema pravog svjetla. Nema zraka. Pogledajte ove zidove. To je jama u kojoj bi štakor poživčanio.
Vi ste Petrašiću zaboravili da ste u zatvoru, a ne u hotelu. Zahtijevam da Međunarodna komisija dođe vidjeti nemoguće uvjete života u ovom zatvoru. To je zatvor koji smo naslijedili od vas. Vjerujem da smo se razumjeli. Gospodin je doveo novu grupu. Znaš gdje ćeš naći? Znam. Ja sam vam doveo jednog uglednog gospodina, 5 časnika i dočasnika. Kao što vidite, mi smo vrlo radini. Svakog tjedna šaljemo vam novu grupu. Zar vi nama imate išta prigovoriti? Ili još uvijek sumnjate tko je Ivan Sertić? Odnosno ja. Vodstvo u zemlji poslalo je krugovalom neke podatke o vama, ali... Ali... Još uvijek sumnjate. Čudno. Znači, nemate povjerenja u vodstvo u zemlji. Ime i prezime. Mimo, inženjer Osandić. Mimo, Osandić. Čini funkcija za vrijeme rata. Bio sam inženjer šumarstva. Ustaški pukovnik i tajnik u Ministarstvu šuma i ruda. Rođen 9.9.1900. u Gospiću. Osnovnu školu i gimnaziju završio u Gospiću. 1924. je diplomirao na Gospodarsko-šumarskom fakultetu u Zagrebu. Za studija bio je u sveučilišnoj organizaciji Hrvatske republikanske seljačke stranke i njezin predsjednik 1924. Službovao u Vinkovcima, Sušaku, Svetom Roku, Aleksincu, Trsteniku, Čačku i Podravskoj Slatini, gdje je dočekao proglašenje NDH. Njegova ustaška aktivnost započinje 1930. u Vinkovcima. S Božidarom Petračićem radi na pridobivanju ljudi za ustaški pokret. Osniva ogranak Hrvatske uzdanice koja postaje mjesto okupljanja i odgajanja ustaških elemenata. Odmah nakon okupacije dolazi u Zagreb za državnog tajnika u Ministarstvu šuma i ruda, koju dužnost vrši sve do bijega u Austriju u 5. mjesecu 1945. Na tom položaju igrao je vidnu ulogu u državnom i političkom životu. U društvu Mile Budaka i ostalih visokih ustaških funkcionera obilazio Liku i Slavoniju i držao govore u kojima je pozivao na istrebljenje Srba, Židova i hrvatskih rodoljuba koji ne odobravaju ustašku politiku. Ime i prezime. Nikola Pehar. Zvani Pudo. Prišao sam u ustaškom pokretu u siječnju 42. Bio sam osobna pratnja Maksa Luburića, zapovjednika svih logora u Nezavisnoj. Luburić je često obilazio logore. Jeste li vi bili stalno uz njega? Pa, uglavnom. Poznato je da je Luburić za tih obilazaka sam ubijao zatočenike.
A vi, Pehar? Jesam sudjelovao u tome. Pehar, opišite mi vaše sudjelovanje u tim ubojstvima zatočenika. Pa ovaj, kako bi to rekao, prvom prilikom sudjelovao sam u ubijanju zatočenika 43. godine. Mislim da je bio mjesec rujan. Tom prilikom ubili smo grupu od 60 zatočenih. Osobno sam samokresom ubio šestoricu. Tko je u tom zločinu još sudjelovao? Ljubo Miloš, Maks Luburić, Majstorović. Nastavite. Drugom prilikom, 44. ne pamtim mjesec, sudjelovao sam u ubijanju 50-orice zatočenih. Svojom rukom ubio sam četvoricu, a ostali su potukli Ljubo Miloš, Maks Luburić. Rasandiću, opišite nam svoj rad u Italiji. Pa, organizirao sam i vrbovao ljudstvo za odlazak u zemlju, za ponovnu uspostavu nezavisne države Hrvatske u sklopu programa što su ga sastavili Frković, Sušić, Kavran i ostali ustaški časnici i dužnosnici. A vi? Pa, ja sam dao samo neke načelne opaske. Ante Pavelić? Rekli su mi da i on stoji iza tog programa. Koje ste konkretne zadatke dobili? Pa, početkom travnja donio sam odluku da se vratim u zemlju i da se stavim na raspolaganje snagama otpora. Sastao sam se sa Sušićem i Kavranom. Rekli su mi da mi je najvažnija zadaća da osnuje matični odbor. On je trebao da bude glavni politički predstavnik naroda, a već postojeći državni odbor ostao bi dalje nosilac državnog suvereniteta. Sastojao bi se od predstavnika pojedinih pokrajina Hrvatske i od osoba koje svojim javnim i političkim radom predstavljaju potvrđenu vrijednost. Kako ste te predstavnike mislili okupiti? Pa, Kavran i ostali u izbjeglištu žive u uvjerenju da je ovdje pokret otpora jako razgranat i da su im pipci širom rasprostranjeni. I ja sam vjerovao da je tako. Mislio sam da ću sa doktorom Sabolićem vrlo lako stvoriti taj matični odbor. Spomenuli ste doktora Sabolića? Da. I on treba doći u zemlju. U kojem svojstvu? Pa doktoru Saboliću namijenjena je dužnost gubca, odnosno upravnog zapovjednika. Zajedno sa Tomljenovićem i Petračićem trebao je otvoriti vodstvo koje o svem odlučuje. Nastavite o svojim zadacima. Pa, rečeno mi je da obavijestim državni odbor kako je potrebno hitno sastaviti memorandum s potpisom državnog vijeća i poslati ga u Zagreb konzulatima država koje su vezane za angloamerički blok. Što ste htjeli s tim memorandumom? Pa u tom memorandumu smo imali namjeru navesti kako se konzulatima stavlja do znanja opstojnost i djelatnost Hrvatskog narodnog otpora u domovini. Da o tome obavijeste svoje vlade i da državni
Odbor u zemlji ima svoje predstavnike u inozemstvu koji su jedini ovlašteni s njima stupiti u vezu. Čini se da je Kavranu jako stalo da sve konce drži u svojim rukama. A da, u izbjeglištu smatraju da je Kavran jedini učinio značajne korake za naš povratak. Inače je on tašt i slavohlepan. Kavran se jako pribojava da ga ne bi netko potisnuo. Pogotovo se pribojava nas ovdje u domovini. Recite, Sertiću, koliko ima kilometara do prihvatnice na Pohorju? Točno vam ne mogu reći. Često se ide zaobilaznim putevima. Otprilike 2 do 3 sata hoda. A cesta do Ivančice je li zaista sigurna? Do sad nije bilo nikakvih neprilika. Ja ću vam dovesti jednog uglednog gospodina. On će razgovarati s vodstvom iz zemlje, a onda će se vratiti natrag u Austriju. Junački će strugnut. Ovog puta ironija vam nije umjesna. Radi se naime o Vardijanu. Pazite, Gržeta je izgleda ipak bio u pravu. Imamo podatke da Pavelić više nije u Italiji. Da je prešao u Južnu Ameriku i da čak ni vodstvo nije sigurno da li je poglavnik u Italiji ili nije. Zbog toga možda ova Martinova ideja nije loša. Nisi završio fakultet, nisam ni ja. Pa što? Važno je da pošteno obavljamo svoj posao, da je rat iza nas, da se više ne pucamo. Zbilja, gdje radiš? A svugdje. Ne razumijem. Nakupac sam. Kupujem konje. Ti da kupuješ konje, Martin.
Jesmo li prijatelji ili ne? Jesmo. Čekaj, jesmo iste ispite na fakultetu polagali prve, a? Jesmo, jesmo. Zašto me onda zavjeravaš? Čuj, Franjo, moram ići. Čekaj, čekaj. Veća si doći k meni. Moja Amalija će napraviti takvu gibanicu. Prste ćeš lizati, razumiješ? Dobila je svježi sir od svojih žrovišća. Znaš žrovišća? A, da, pa tamo ima dobri konja, zar ne? Bogati, pa da, pa ti si stvarno izgleda nakupac konja. Dajte još dve ovdje, prosim, dajte još dve ovdje. Hvala. Duže, da ti kažem, ovo što se danas kod nas događa, ništa ne valja. Pogotovo na selu, u rovišću. Seljaku kožu gule. Tko? Kako ko? Država. Uzmu im žitarice, uzmu kukuruz, uzmu meso, mast, tavane, Martine, tavane me. Razumiješ, a da ti ne govorim o seljačkim radnim zadrugama, kolhozi, pa nije naš seljak bogati ruski muži. Razumiješ, gledaj, moj tast je bio jedan od bogatih u Rovišu. Danas mu žena nema čega gibanicu spremiti, pa, a na ruci mu je žulj do žulja. Žulj do žulja. Tek je treća godina posle rata. Kad se malo oporavimo, bit će bolje. Biće, slušaj, znaš kako se moja punica snalazi. Oni imaju svake godine dati državi 20 kila masti. A onda ti ona lijepo krumpir lonac, pa ga skuha, pa s njim, opla, u masti. I on tako državi podmetne, razumiješ, umjesto masti najmanje 8 kila krumpira. A onda ti mene, znaš, u Zagrebu, upravo me zapadne baš takila mastija. Fakultet nisam završio, rat me zajeo. Posle rata sam nastavio ganjati bandu, teroriste. Jednoga dana žena mi kaže, crni Martine, jesi ti se oženio sa mnom ili sa državom? I otišla je. E sad ne znam kome više zajebo. Da li država, teroristi? Ili žena. Što je? Žena mi pisala. Veli, ne može sa sinom izaći na kraj. Valjda mu proljeće udarilo u glavu. A on misle da je u školi, on ganja loptu po osječkim livadama. Zdravo. Zdravo. Došao sam te podsjetiti za Pavla, da ga potiraš u Osijek, da sredi onog svog balavca. Već smo razgovarali. I? Skoknuću u Osijek. Dobro. Čuj, valjda mu nisi rekao da sam ti ja išta govorio. Nisam. Zdravo. Zdravo. Martine. Ovo, zdravo. Zdravo. Što je? Slušaj, da nisi ti Vukoviću što je izbrbio onom mom balavcu? Ja? Ne, ne govora. Što? Idem kući. Zamijenit ćeš mi 2-3 dana. Ja tebe zamijenit? Pa ti si nezamjenjiv. Zdravo. Zdravo. Dr. Vladimir Sabolić, rođen 31.8.1900. u Križevcima, studirao pravo u Zagrebu i Beću.
nakon osnutka NDH preuzeo dužnost povjerenika za Kotar Đurđevac. Ministar unutrašnjih poslova Artuković imenovao ga je u petom mjesecu 1941. velikim županom u Slavonskom Brodu. 1944. postavljen je za državnog tajnika i ravnatelja unutrašnje uprave u Ministarstvu unutrašnjih poslova, na kojem položaju ostaje do bijega u Austriju u petom mjesecu 1945. Još 1932. godine uspostavio je vezu s ustašama na Janka Pusti u Mađarskoj. Od 1938. tijesno se povezao s Budakom, Kvaternikom i Lorkovićem, stvarajući na svom terenu ustašku organizaciju, te i sam položio zakletvu 1940. godine. Vršeći dužnosti za vrijeme okupacije, odgovoran je za upućivanje velikog broja Srba, Hrvata i Židova u ustaške logore. Saboliću, vi ste se kao gubec ilegalno ubacili u zemlju. Prema vašim takozvanim temeljnim načelima, vas je vodstvo postavilo za upravnog zapovjednika. Da. Vi ste sa Zmajem od Bosne, odnosno Tomljenovićem, i Zrinskim, odnosno Petričićem, trebali biti srž vodstva u zemlji. Da, tako je bilo predviđeno. A koji je bio vaš glavni zadatak? Da ustrojim upravnu vlast u oslobođenim dijelovima zemlje i izvršim pripreme za preuzimanje vlasti u ostalim dijelovima domovine kad za to dođe vrijeme. Dobro, o to ćemo poslije. Nego, jeste li vi imali kakav poseban zadatak? Ne znam na što mislite. Mislim da nisam. Zajedno sa Tomljenovićem, vi ste trebali da udružite rad svih špijuna u jednu široku obavještenu mrežu pod nazivom Veza Nikolić, čiji je glavni zadatak prikupljanje podataka za Amerikance. I da sa Rosandićem osnujete takozvani matični odbor. Je li to točno? Da. Slušajte, Saboliću, mi od vaših prethodnika uglavnom znamo sve. Zato nema smisla da izbjegavate odgovore ili dajete krive podatke, jer ćemo to lako utvrditi. U listopadu prošle godine krenuli ste u zemlju sa Tomljenovićevom grupom. Onda ste odustali. Zašto? Vidite, ja sam vrlo dobro poznavao život u izbjeglištvu. Na jednoj strani je bilo obično ljudstvo u izbjegličkim logorima koje je živjelo vrlo loše, bez izgleda na ikakvu budućnost. Na drugoj pak strani, izvan izbjegličkih logora, živjeli su visoki dužnosnici, časnici koji su se dobro opskrbili državnim zlatom i drugim dragocjenostima. Ovi drugi su vrlo vješto raspirivali nacionalni osjećaj ljudstva u logorima i koristeći se njihovim bezizlaznim položajem i bijedom, slali su ih u zemlju u propast. Nadajući se da bi se eventualno neko čudo moglo dogoditi i da bi se, što im je bilo i važnije, dodvorili Angloamerikancima kao borci protiv bolševizma. Osim toga, znao sam da Sušić i Frković ne žele ići u zemlju, da čak i Kavran Koleba, da je general Peričić odbio imenovanje za Zmaja od Bosne. Čak se šaputalo da se i poglavnik sprema iz Italije u Ameriku. Mislim, nakon svega toga, u posljednji čas shvatio sam da srljam u propast. I tako sam napustio Tomljenovićevu grupu. Vi ste u izbjeglištvu pripadali visokom sloju. Čak ste i dobro ocijenili pozadinu ubacivanja ljudstva. A recite mi, što se u međuvremenu dogodilo da ste ipak došli u zemlju? Pa, prošlog mjeseca Kavran se vratio iz Italije nakon razgovora sa poglavnikom. Pokazalo se da vrlo uspješno ubacuje grupe u zemlju i da se pokret otpora sve više i više širi. Mislim, osobno sam to čitao u izvješću vodstva iz domovine. U izbjeglištu je zavladalo uvjerenje kako je ovdje narod stvarno uz nas. Dobro, Saboliću, zar vam ipak nije to bilo nelogično, posle svih onih strahota što ste učinili za rata? Rečeno nam je da
da u zemlji vlada nezadovoljstvo. Osim toga, nikome nije bilo ni na kraj pameti da iza svih izvješća vodstva iz domovine stojite vi. Dobro. Rekli ste da je Kavran bio sa Pavelićem u Italiji. To je bilo u svibnju. Da. Cijelu prvu polovicu mjeseca. Otkud vam taj podatak? Od Kavrana osobno. Rekao mi je da je detaljno upoznao poglavnika s dosadašnjim radom na organizaciji pokreta otpora i ubacivanju grupa u zemlju. Čak mi je pokazao i svoje bilješke s razgovora u kojima su bile upute za daljnji rad. Sjećam se da je na kraju poglavnik izručio pozdrav vodstvu u zemlji i Hrvatskom državnom odboru u Austriji. Imamo sasvim sigurne podatke da je Pavelić u Argentini. Kavran laže. Osim toga, što bi radio 20 dana u Rimu? Podnio bi izvještaj, dobio upute i vratio se natrag. Vjerojatno je čekao Pavelićev odgovor. Šteta. Više se ne moramo bojati da će uskoro doći. Jasno. Kad mu se poglavnik tako osigurao, što bi on gurao glavu u torbu? Još ćemo ga mi moliti da dođe. Trebali ste me, Tomljenović? Da, da. Molio bi, ako ikako mogu dobiti privor za pisanje. I neke knjige. Želio bi pisati. Pisati? O čemu? Pa, radi se o nekom otkriću, mislim, znanstvenom otkriću. Vi, vjerojatno, mislite da sam. Nisam, ne, ni govora. Odavno sam želio razraditi jednu ideju o energiji. Sada konačno, pred kraj, imam dovoljno mira i vremena da se mogu pribrano posvetiti toj ideji. Još nešto? Ne, ništa. Dobro jutro, potpukovniče. Bravo. Stigli su. Bravo. Tadija Mandić, oružnički bojnik. Vjekoslav Blaškov, poglavni pobočnik. Rođen 30.6.1911. u Donjem selu na otoku Šolti. Po zanimanju stolar. Osnovnu školu i 6 razreda zanatske škole završio u Splitu. Odmah nakon okupacije postaje poslovni tajnik Središnjice Hrvatskog radničkog saveza i povjerenik Radničke komore u Zagrebu. Poglavni pobočnik glavnog ustaškog stana i član doglavničkog vijeća. Citati iz njegovih govora i članaka. Nijedna mjera koja se protiv Židova poduzima ne može biti nečovječna. Protiv svakog koji prigovara radu ustaške vlade i ustaškog pokreta treba započeti otvorenu navalu, pa će na ovom području doživjeti sudbinu koju je iskusio na Kozari i svugdje tamo gdje su se odlučili otvoreno suprotstaviti hrvatskoj desnici. Dobili ste ono što ste tražili? Da, da, da. Dobio sam, hvala. Dobio sam ove knjige, ja sam ih pregledao i sad mi se čini da sam odista na tragu nekoj novoj energiji. Što vi zapravo hoćete? Vi mi ne vjerujete. Ne vjerujete mi, ali pogledajte ovo. Pogledajte ovo, proračuni su točni. Mogućnost da se crpi energija iz magnetskih sila koje se multipliciraju i stvaraju energiju jaču od atomske. Ne mogu o tome raspravljati. Ne razumijem se u to. O tome se radi. Moramo razgovarati sa stručnjakom, s nekim fizičarom. Tomljenoviću, vama je jasno da je to nemoguće. Ali čovječanstvo vam neće oprostiti ako dozvolite da ovo moje otkriće propadne. Dobro. Dobro, smirite se. Možda ćemo to kasnije. Vidjet ću što se može učiniti za prvo vrijeme. Očito s njim nešto nije u redu. I inače je nemirna duha. Možda traži priliku za bijeg.
ili je dugotrajni boravak u zatvoru djelovao na njega. Moramo paziti da ne pokuša izvršiti samoubistvo. Da mu prebacimo nekog u ćeliju. Možda se u društvu smiri. Jezovšek. Inženjer Josip Jezovšek. Rođen 2.12.1912. u Ljubljani. Inženjer šumarstva. Gimnaziju završio u Ljubljani. 1932. godine došao u Zagreb na studije. 1938. postao član Hrvatske seljačke stranke. Studije završio 1940. i primljen u službu u ravnateljstvu šuma u Novoj Gradiški, gdje je dočekao okupaciju. Za rata upravitelj šumarije u Dvoru na Uni i u Novoj Kapeli Batrini, odakle u petom mjesecu 1945. pobjegao u Italiju. Nakon bijega iz zemlje postaje upravnik štamparije Velebit u logoru Fermo u Italiji, te organizira štampanje i rasparčavanje letaka i ustaških listova Croatia i Ave. Povezao se s engleskim obavještajcem, bivšim SS-ovcem Jaklićem, i pristao da radi za englesku obavještajnu službu. Jezovšek, dok god smo živi, postoji nada. Nema tog zatvora iz koga se ne može pobjeći. Što ako ne uspijemo? Pokošat ćemo i onako tešku situaciju. Situacija ne može biti gora. Nemamo što izgubiti. Ja i ti nismo isto. Možda si u pravu. Mene će objesiti, tebe će strijeljati. Ako ti u tome vidiš neku bitnu razliku, onda si u pravu. Kapitale, sve u redu, stanje normalno. U redu. Thank you.
velikog otkrića ništa. Ne znam kako će čovečanstvo to preboljeti. Imate li cigaretu? Ne vjerujem da sam vas iznenadio. Znači, i nakon ovoga razmišljat ćete o bijegu. Dok god dišem. Imaš prijatelja koji ti nikad neće okrenuti leđa. Usnu ga sanjaš. U pjesmama do neba uzdižeš. Spreman si život za njega dati. I onda odjedan put pokaže se prava istina. Da si imao ovo, a ne prijatelja. Ali evo i njemu ovo. Kome? Generalisimusu Josifu Visarionoviću Staljinu. Što se smiješ? Druže majore, još jučer bih te zbog ovoga uhapsio. Zdravo. Jesi pročitao? Jesam. I rezoluciju Kominforma i izjavu našeg centralnog komiteta. Vele da naša partija samu sebe isključila iz porodice bratskih komunističkih partija. Da vodi zemlju u buržoasku republiku. Da ćemo postati kolonija imperialističkih zemalja. Bojim se da će zbog svega toga naša akcija protiv Kavrana doći u krizu. Ne preostaje nam ništa drugo, već da čekamo razvoj događaja. Sovjeti imaju podatke da ustaške grupe ulaze u našu zemlju i kleveću nas da čak i mi s njima surađujemo. Moramo narodu i svijetu objaviti istinu. Ali to je onda kraj našoj akciji? Da. A mi još možemo uhvatiti hrpu ustaških glavešina i Kavrana. Žao mi je, ali ja sam samo prenio odluku naših pretpostavljenih. Da bar Kavrana dobijemo. Njega se nikako ne možemo odreći. Neka nam daju još nekoliko dana. Ako Kavrana uhvatimo, nanijećemo težak udarac emigraciji, a to nije beznačajno za sigurnost zemlje. Mogu vam jedino obećati da ću vaš zahtjev preneti dalje. Dobili smo odobrenje da produžimo akciju, ali samo za još 7 dana. Nakon toga bit će prekinuta objavljivanjem u štampi i preko radija. Za to vrijeme moramo dobiti Kavrana. Ja predlažem da mu javimo da se zemlja zbog odnosa s Rusima nalazi pred sudbonosnim previranjem. I da bivši političari traže hitan sastanak i zajedničku akciju s pokretom otpora. Ja bih taj poziv čak jače zaoštrio. Naveo bih da je takav sastanak već dogovoren. Da su Tomljenović i Srnak već na putu za Pohorje, gdje će se sastanak održati. I ako Kavran ne dođe, Tomljenović, Petračić, Sabolić i ostali ne mogu predvidjeti posljedice. Thank you.
Ovo ti je za potpukovnika Vukovića. Odnesi da je šifranski. Kavra najavljuje dolazak nove grupe. Predvodi je Ivan Šmid, ustaški logornik. Svoj dolazak uopće ne spominje. U sljedećoj radioporuci prijetnju moramo pojačati do ultimatuma. Ili ćeš doći i ostati na čelu, ili otpadaš. Božidar Kavran, rođen 22.9.1913. u Zagrebu. Po zanimanju ljekarnik. 1939. diplomirao je na farmaceutskom odsjeku Medicinskog fakulteta u Zagrebu. Rano se opredijelio za ustaški pokret u kojem je postao vrlo aktivan. Ustašku zakletvu položio je 1937. Odmah nakon kapitulacije sudjeluje u preuzimanju židovskih trgovina. Postaje ustaški logornik Zagreba 1, a potkraj 1942. stožernik za grad Zagreb. Od tada, a naročito od 5. mjeseca 1943. kada ga Pavelić imenuje upravnim zapovjednikom ustaša i zamjenikom postrojnika za sve ustaške organizacije, izbija u red najviših ustaških funkcionara. Na tom položaju ostaje do bijega u Austriju u 5. mjesecu 1945. Kao funkcionar terorističkog aparata bio je pokretač, organizator i naredbodavac ubojstava, osuda na smrtne kazne i njihovog izvršavanja, hapšenja, mučenja, prisilnog iseljavanja i odvajanja u koncentracione logore stanovništva Jugoslavije. Dobar dan! Dobar dan, gospod Certić. Gospod Certić, kak dugo boste še ostali pri nas? Odvisno je od dela. Ne, meni mojemu Mihi su vaši poslovni partneri sumljivi. Zakaj prihaja po noći sem k nam? Sve bu vredu, gospa. Ja sam. Evo me odmah. Zdravo. Dolazi gvardija. Kada? Sutra, oko pola noći. Sad čekaj iz druge strane propanka. Mi ćemo ostati ovdje. Na zapovjed. Skoro će svanuti. Doći će stric Božo, budi bez brige. A to što kasnije bilo je za očekivati. Hoće čovjek i na taj način pokazati da je glavni.
Ja sam gvardijan. Šta je sad? Što ste gluhi? Sam gvardijan. Božidar Kavran. A mi smo oficiri OZNA. Poručnik Rover nije došao. Ne znam što bi sve dao da je sada ovdje i da mu mogu reći u oči tko sam i što sam. Nije Antu Pavelića, neću prežaliti. Idemo! '11.7.1948. Ministarstvo unutrašnjih poslova Narodne Republike Hrvatske obavijestilo je javnost da su organi sigurnosti u razdoblju od 20.7.1947. do 4.7.1948. pohvatali 96 špijuna i terorista koji su se snabdjeveni lakim oružjem, radiostanicama i ostalim materijalom za špijunsko-teroristički rat protiv Federativne Narodne Republike Jugoslavije ilegalno ubacili u našu zemlju u 19 većih i manjih grupa. Akcijom je od početka do kraja punu godinu dana rukovodila operativna služba Republičke uprave državne sigurnosti Narodne Republike Hrvatske. Velikom uspjehu tog pothvata, osim oficira operative, pridonijela je tehnička služba Republičkog sekretarijata, oblasna i kotarska odjeljenja OZNE na čijem su se području događaji odvijali, te pripadnici KNOJ-a, pograničnih jedinica, Narodne milicije i građani koji su im pomagali. Informacije iz inozemstva korisne za tog akcije stizale su iz Saveznog sekretarijata za unutrašnje poslove. Suradnja je ostvarena i sa Narodnom Republikom Slovenijom, posebno s Mariborskim odjeljenjem sigurnosti na čijem je terenu akcija i završena. 12.7.1948. započelo je pred vijećem Vrhovnog suda Narodne Republike Hrvatske suđenje 55-orici optuženih, dok su ostali izvedeni pred vojni sud. Javni tužilac Federativne Narodne Republike Jugoslavije, dr. Josip Hrnčević, optužio ih je za niz masovnih i pojedinačnih zločina koje su izvršili za vrijeme okupacije, za stvaranje špijunsko-terorističkih grupa u inozemstvu nakon rata i prebacivanje u zemlju radi špijunaže, terorizma i diverzije. Usvojili ono što je napisano u temeljnim načelima, osnovnim odredbama i glavnim uputama i smjernicama. Yes. Ovdje u tim dokumentima piše da će ove ubačene grupe rušiti mostove, da će rušiti željeznice, da će ubijati istaknutije civilne i vojničke funkcionere u Jugoslaviji. Je to istina? Jeste. Jeste li u cilju izvršenja zadataka navedenih putim ispravama slali ljude u zemlji? Jeste. Kavran, vas tuži javni tužilac da ste ove špijunsko-terorističke grupe snabdijevali oružjem, opremom, radiostanicama, propagandnim i sanitetskim materijalom. Da li vas tuži da ste taj materijal dobivali djelomično nacističke organizacije Verbal, a radio stranice od inozemne špijunaže? Je to stoji? 27.8.1948. predsjednik sudskog vijeća dr. Žarko Vimpušek pročitao je presudu Vijeća Vrhovnog suda Narodne Republike Hrvatske